Put oslobođenja, put povjerenja. Gost dnevnika, poštovani gledaoci, akademik Slavo Kukić. Profesore, dobro večer. Evo, na početku, zašto mislite da Centralna izborna komisija vodi ka podjeli države? Centralna izborna komisija je prije svega priznala, doduše govoreći da u formi radnog materijala ima odluku koja bi stupila na snagu u slučaju da politička klasa ne usvoji izmjene izbornog zakona kojeg je u formi ultimatuma nametnuo HDZ i Dragan Čović. Kad se pogleda ta odluka i struktura delegata za Dom naroda parlamenta federacije, iz njega jasno proizlazi da su ciljevi potpuno isti kao i ciljevi koji su u prijedlogu izbornog zakona HDZ-a Bosne i Hercegovine, ali oni su gotovo pa potpuno isti ciljevima koji su bili na stolu 1993. godine na Brodovu Invincible. Radi se dakle o ciljevima kojima je u podtekstu ambicija podjele federacije na bošnjački i hrvatski dio, a tom podjelom, htjeli ili ne, destrukcija Bosne i Hercegovine započeta ratom bi se definitivno dovršila. Ovo kažem i zbog činjenice što po toj odluci naprosto Hrvata nema u Sarajevu, nema ih u Tuzli, nema ih u Bihaćkom kraju, ali nema ni Bošnjaka u Hercegovačko-neretvanskom kantonu, nema ih u Livnu. Gotovo da ih je nestalo u Srednjoj Bosni, iako ih je gore 140 tisuća. Kako tumačite navode da je predsjednica CIK-a imala sastanak sa Borjanom Krišto, ima li to po vama veze sa radnim dokumentom CIK-a koji je objavljen? Po mom sudu, apsolutno ima. Uostalom, gospođa Hadžiabdić je priznala da je imala te, kako ona kaže, oficijalne sastanke. Ali ako se pogleda odluka CIK-a, onda je jasno šta je njezina ambicija. Posebice ako se zna da se s tom odlukom ušlo u javni prostor, ne slučajno, budite sigurni, ciljano, u vrijeme kada ambasada Sjedinjenih Američkih Država i ured Evropske komisije pokušavaju posredovati s političkom klasom unutar federacije kako bi se izborni zakon uskladio s odlukama Ustavnog suda. Dakle, ako u tom momentu se ide s tom odlukom, onda je jasna poruka. Odluka je namjerno, ciljano gurnuta u javni prostor i njome je poslana poruka. Ako ne uskladite izborni zakon na način koji je predložio Dragan Čović, jer on isključuje mogućnost kompromisa, mi ćemo ovu odluku pretočiti u djelo i po njoj ćemo izvršiti raspored mandata. Dakle, htjelo se kompletnu političku klasu dovesti pred svršen čin, pred zid po principu ili ćete usvojiti ono ili ćemo vam mi servirati ovo, a zapravo učinci jednog i drugog su potpuno isti. Ima li međunarodna zajednica rješenje za Bosnu i Hercegovinu, a posebno kada se govori o izbornom zakonu? Ja mislim da međunarodna zajednica, šta god po tim podrazumijevali, ima sve manje ambicija da izvrši obavezu koju je preuzela Dejtonskim sporazumom, a preuzela je obavezu da i sama sudjeluje u normaliziranju države i društva u Bosni i Hercegovini. Ovo kažem zbog toga što je u zadnjih 10 godina bilo najmanje 20-30 situacija u kojoj su se morale iskoristiti bonske ovlasti, a one se ne koriste. Ovo kažem zbog toga što u zadnjih desetak godina je barem 10-15 političara bilo kojima se moralo zabraniti političko djelovanje, a to nije učinjeno, da pače
centri međunarodne moći, njihove ekspoziture u Bosni i Hercegovini, ovdje sve više djeluju kao nijemi promatrači i time otvaraju prostor radikalnim političkim filozofijama da svoje ciljeve koje nisu uspjeli ostvariti tijekom rata pokušaju sada drugim sredstvima ostvariti u miru. Ne može se od svega ovoga međunarodna zajednica, dakle šta god pod njom podrazumijevali, oprati, niti može kazati kako je svemu tome nevina. Profesore, zašto se izmjene izbornog zakona svode samo na SDA i HDZ Bosne i Hercegovine, odnosno samo na federaciju, kad imamo, jel, kad postoje presude Europskog suda za ljudska prava koje se odnose i na Republiku Srpsku? Pa naprosto je nevjerojatno da u svim izmjenama izbornog zakona se čitava priča pokušava reducirati na prostor federacije. Zapravo, ta činjenica govori u prilog tezi kako priča o dilu između Dodika i Čovića nije nešto što je intelektualna konstrukcija, nego ona postoji u naravi. Po popisima iz 1991. godine na prostoru Republike Srpske živjelo je 220.000 Hrvata. Danas ih je tamo prema biskupu Komarici negdje oko 12.000. Ja ne čuh da Dragan Čović iti jednom reče kako zapravo promjenama izbornog zakona treba zahvatiti i to. On se sam koncentrirao na prostor federacije da ne bi Milorada Dodika dobio kao protivnika. S druge strane, ne čuh da Milorad Dodik uopće specijalno reagira na prijedlog, na inicijativu zastupnika SDP-a u državnom parlamentu, po kojoj bi u četiri kantona na prostoru federacije u kojima HDZ ima dominaciju trebalo zapravo uvesti konstitutivnost i ravnopravnost Srba, da pače on se pridružio suprotstavljanju prijedlogu te inicijative i na taj način odaslao poruku Dragan Čović ima faktičku moć na tom prostoru Bosne i Hercegovine. Ja ću pomoći sve da se ta moć i formalizira. Ovih dana on je otvoreno rekao ako dođe za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine da će podržati zahtjev za trećim entitetom. A Dragan Čović svojim ponašanjem faktičkim prema sudbini Hrvata na prostoru Republike Srpske je rekao: Milorade, to je tvoj prostor, to je srpska država, radi u njoj šta hoćeš. Ko više koči adaptaciju izbornog zakona? SDA ili HDZ? Ja osobno mislim da je tu odgovornost gotovo pa podjednaka. Na prvi pogled moglo bi se zapravo reći kako HDZ ultimativnim rješenjima onemogućuje razgovor o promjeni izbornog zakona kojima bi izborni zakon bio usklađen sa Ustavom federacije. To je točno. Ali isto tako je točno da promjena izbornog zakona ne odgovara niti SDA-u i zbog drugih dijelova federacije i zbog Mostara, da se razumijemo, jer u njemu jedni i drugi imaju faktičku moć i svaka promjena u izbornom zakonu tu faktičku moć stavlja na kušnju i dopušta mogućnost da već ove godine na izborima se izgubi vlast i izgubi se kontrola nad 60-70 miliona konvertibilnih maraka. Ni jednima ni drugima ne odgovaraju nikakve promjene, jer samo sa status quo oni osiguravaju produžavanje vijeka vlastog trajanja. Ljevica je sve više razjedinjena. Kako komentarišete činjenicu da je lider SDP-a, gospodin Ermin Nikšić, neće javno da podrži kandidaturu Željka Komšića? Dakle, što se tiče Ljevice, u zadnjih godinu dana sam uporno ponavljao tezu da za promjene u Bosni i Hercegovini nije dovoljna samo Ljevica, nego da treba okupljati sve građanske snage u takozvani front građanskog otpora, ali da najveću odgovornost za to
imaju stranke lijeve političke provenijencije. Ja sam se iskreno nadao da će do toga doći, da ću mojim utjecajem, da tako kažem, izvršiti pritisak na lidere ljevice. Sada se, nažalost, ispostavlja da ne da neće biti ništa od fronta građanskog otpora, nego da je najvjerojatnije da neće biti ništa niti od zajedničkog nastupa dvije vodeće stranke lijeve političke provenijencije. Tko je za to odgovoran? Nermin Nikšić ili Željko Komšić ili vrhovi jedne i druge stranke, ja ne znam, ali to da od zajedničkog nastupa neće biti ništa, iako svaki dan jedan i drugi ponavljaju kako je on neupitan, ja sam poprilično siguran. Hoće li se, kako je vaše mišljenje, hoće li se i koliko gubljenje moći SDA u Tuzlanskom i kantonu Sarajevo odraziti na uspjeh i poziciju Stranke demokratske akcije na predstojećim izborima i hoće li neko i kako, na koji način profitirati od toga? Definitivno, što se tiče SDA, on je, da tako kažem, prepolovljen. Prvo onim što mu se događalo istupanjem trojke iz državnog parlamenta na čelu sa senator Šepićem, formiranje nezavisnog bloka. Drugo onim što je doživio u Zenici. Da podsjetim da je u izborima za mjesne zajednice, a SDA je imala kontrolu svih mjesnih zajednica u Zenici, tu kontrolu zadržala samo u dvije mjesne zajednice nedavnim izborima. Treće, onim što im se dogodi u Sarajevu istupanjem kantonalnog premijera Konakovića iz SDA i činjenicom da je za sobom povuka jedan dio zastupnika ove stranke. I četvrto, bukvalno udarom na SDA koji je doživjela u Tuzlanskom kantonu i koji će u Tuzli, sasvim sam siguran, desetkovati. Ja međutim ne mislim da će ona biti desetkovana na izborima u listopadu, jer će posao koji za SDA na svakim izborima odrađuje islamska zajednica, odnosno hođe i mami u lokalnim zajednicama, odraditi i na izborima u 10. mjesecu ove godine i osigurat će nekih 150.000 glasova po mom sudu za SDA. Dakle, ona će i dalje ostati vrlo snažna stranka, ali to da će njezin utjecaj biti više nego prepolovljen uopće nije sporno. Bili ste uvodničar na okruglom stolu Jezik mržnje i nacionalizam. Šta ste željeli poručiti u konačnici i kome? Dakle, u zadnjih 30 godina ovdje se, a kao rezultat pomahnitalog nacionalizma, širi među inim i teza kako ljudi koji žive na prostoru Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore govore različitim jezicima. Iz moje sociološke perspektive je promatrano, a to sam ponovio danas i na ovoj sesiji, na kojoj je gost bila i Snježana Kordić, ugledna sociolingvistkinja, da ako dva čovjeka međusobno komuniciraju bez posrednika i ako u toj komunikaciji ne postoji nikakvih komunikacijskih šumova koji su vezani za jezik, da onda oni govore istim jezikom. A u komunikaciji ljudi s prostora Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore, bukvalno je takva situacija da im nisu potrebni posrednici i da se međusobno odlično razumiju. To što ljudi taj zajednički jezik različito nominiraju, ima različite razloge. Oni su emocionalne naravi, oni su plod ideološkog i političkog drilovanja kojima su bili podložni sve ove godine i kojima su podložni i danas, ali ta činjenica ne može izbrisati ovo što jeste suština. Ja osobno mislim da
ta priča o različitim jezicima zbog kojih smo mi preko noći postali svi poliglote i zbog koje naša djeca izgovaraju prve riječi na nekoliko jezika, zapravo ima ograničeno vrijeme trajanja. Uostalom, kako nacionalistička pomama slabi, a ona će sve intenzivnije slabiti, toliko će pritisak o tobožnjoj činjenici da govorimo različitim jezicima splašnjavati. Prema tome, dakle, mi se protiv te činjenice kao činjenice ne trebamo boriti. Ja mislim da smjer našeg suprotstavljanja mora ići drugim pravcom. Moramo se suprotstavljati nacionalističkim filozofijama. Moramo se zalagati za promociju univerzalnih vrijednosti, a sa zaživljavanjem univerzalnih vrijednosti i splašnjavanja nacionalističkih filozofija svijest o zajedničkom policentričnom jeziku na ovom hrvatsko-srpsko-bosansko-crnogorskom jezičnom prostoru će sve više jačiti. Profesore, hvala lijepo za izdvojeno vrijeme. Hvala na pozivu.